Prošlo je dosta godina kako je Ena Begović stradala u prometnoj nesreći na Braču, a još uvijek ju se spominje. Žena iznimne ljepote, vjerojatno najljepša glumica koja je postojala u Hrvatskoj. Evo, to je onaj tip kakve su nekad bile hollywoodske dive. Dakle, nije sad tu toliko bitno kakva je ona bila glumica, koliko je bitno to da je bila ljepotica i da je oko nje stalno bilo nešto glamurozno. Evo ja, da budem iskren, znam da će mi zamjeriti, ali ja mislim da ona nije bila velika glumica, ali je zato bila zvijezda i tu nakon toga više se nema što reći. Glumila je u kazalištu puno, ali dobro, zato što je ljepotica, ne zato što je bila najbolja glumica. Glumila je u filmovima, ali ipak to nije bilo ono, recimo, nije nikad bila filmska zvijezda tipa pokojne Mire Furlan. Ono što je, eto, tako malo začuđujuće, u privatnom životu se baš nije snalazila, nekako tražila je nekakve starkeljetine, ono, a takva žena mogla imati bilo koga, ali što ćeš, nemam ja pojma, možda tu igra ulogu nekakav kompleks očinski, možda i takvi starkelje imaju para, pa je možda to bio motiv, sad ne znam jel bi njoj baš trebalo para jer je bila vjerojatno bogata sa svojim ulogama na raznim stranama, ali eto, čujte, živjela je kako je živjela i ostala je vječna.